Pozdrav! Kada u fizičkoj trgovini naletimo na problem, uvijek se obratimo prodavaču. On nam pomaže s nedoumicama, preporučuje proizvod ili odgovara na neko od naših pitanja. Međutim, u internetskoj trgovini takve pomoći nema. No popisima preporučenih proizvoda najbolje se možemo približiti iskustvu susreta s prodavačem u trgovini. Da bi sustavi preporuka imali maksimalan učinak, moramo znati kako funkcioniraju te kako i gdje ih upotrijebiti. Za početak, potreban nam je kontekst kupca kojim želimo preporučiti proizvod. Sustav preporuka će za stvaranje konteksta upotrijebiti profil korisnika, povijest pregleda proizvoda, povijest košarice i povijest kupnje proizvoda, te će među svim podacima potražiti uzorke. Kako na razini profila kupaca, na temelju demografskih podataka i ponašanja, tako i na razini proizvoda, na primjer, što se često kupuje zajedno. U slučaju da kupac našu stranicu posjećuje prvi put, sustav preporuka prikazati će proizvode prema trendovima, najtraženije, najgledanije ili najprodavanije proizvode. Sustav preporuka može nam od ove faze pomoći u najrazličitijim kontekstima. Kada kupac gleda određeni proizvod, možemo mu prikazati slične proizvode. Ako proizvod doda u košaricu, možemo mu tamo prikazati proizvode komplementarne sadržaju košarice. Na isti način, kontekst se također može obuhvatiti u mobilnoj aplikaciji, na blagajni ili u mailovima. U redovnom newsletteru, na primjer, upotrebljavamo općenitiji sustav preporuka, koji traži proizvode na temelju onoga što je kupac pregledao i kupio u prošlosti. U e-mailu, koji slijedi nakon napuštanja košarice, prikazujemo proizvode iz košarice i dodatne proizvode koji bi mogli biti zanimljivi osobi na temelju njihovih sadržaja. Ukratko, preporuke proizvoda pomažu nam u tome da naša trgovina ili marketinški mailovi cijelo vrijeme izgledaju svježe i uvijek s novim proizvodima koji su zanimljivi kupcu. Vidimo se!